Kad recimo samo jednim uhom čujete jer upravo izlazite i trčite za svojim obavezama pa nećete stići pogledati i poslušati priču o pastirskim igrama. Pa onda nju poslije potražite na webu. Pastirske igre jako dobro zvuči. Održane u Zagrebu, na Bundeku. A gdje drugdje? Na Bundeku, lijepo uz jezero, zelena trava u šumici. Djeca su se igrala pa i odrasli razne igre koje su učili, moram ti reći, budući da ste Slavonka, od pravih majstora što se takvih igara tiče iz Brođanaca. Da, inače to su prve pastirske igre u organizaciji Valdorfske škole i bilo je to izvrsno cjelodnevno druženje. Zagrebačkim jezerom Bundekom cijelu su subotu odzvanjali zvuci tradicijskih instrumenata poput gajdi, bubnjeva, kao i dječjih glasova u igri. Pastirske igre počele su izvedbama triju folklornih skupina iz Gradića, Svete Nedelje i Lučkog. Učenici Valdorfske škole učili su od prijatelja iz Brođanaca koji su ih jesenas posjetili i pokazali im kako se igraju tradicionalne igre na otvorenom, poput gađanja iz luka i strijele, bacanja potkova, utrke šinjama, u vrećama, na štulama ili potezanje užeta. Pa zapravo im je u početku jako to čudno jer nisu naviknuti i igre im se čine jednostavnima, što one zapravo nisu. One su dosta čak i teške za izvedbu. Kada krenu, to postaje stvarno jedna velika zabava. I djeca se odlično zabavljaju i te igre su drugačije od onih klasičnih sportova na koje smo mi naučeni. Dakle, tu nema tog natjecateljskog duha do te mjere izraženog. Osim toga, nagrade su ekipne. Valdorfskoj je pedagogiji blisko očuvanje tradicionalnih igara poput ovih. Želja im je pastirske igre organizirati i sljedeće godine, kad se nadaju boljem odazivu osnovnih škola grada Zagreba, ali i drugih. Dok ima livada kao što su ove, može biti i pastirskih, odnosno može biti igara nalik pastirskim. Dakle, ovo je jedan poticaj djeci da iskreiraju nove igre. Za to im trebaju samo materijali koje mogu sami izraditi. Dakle, čak ih ne mogu niti kupiti. Suradnja Brođanaca i Zagrebčana preselila je stare sportove sa sela u grad. Čuvanje tradicije od zaborava u Brođancima traje 40 godina. Na olimpijadu starih sportova dolaze natjecatelji iz cijele Hrvatske. Prošle godine bilo je 450 ekipa iz 40 gradova, sela i općina. Unazad 40 godina kako se igre održavaju, iz godine u godinu broj sudionika se povećava. Mi smo prošle godine na 39. olimpijadi imali 1140 sudionika. Svrstane u 3 kategorije, pioniri, seniori, seniorke i 22 discipline staroga športa. Sve to održimo u jednom danu, podijelimo medalje, proglasimo prvake i pripreme odmah teku za sljedeću olimpijadu. Osim u starim igrama, veliki i mali prolaznici i sudionici pastirskih igara mogli su se pridružiti radionicama izrade instrumenata, košara od pruča, filcanja, vezenja ili sviranja bubnjeva. Stjepan Večković sa sinom Mihaelom Emanuelom pokušava očuvati našu bogatu tradiciju izrade i sviranja narodnih instrumenata. Slavonske gajde samo su jedan od mnogobrojnih koje sviraju. Inače, preteča ovih glazbala su glazbala tipa dipli, njihova, koji možemo naći u Dalmaciji i od Istre do Dubrovnika. Inače, ta glazbala smještena su stara preko nekoliko tisuća godina, a slavonske gajde su novije varijanta tog instrumenta. Osvojio sam prvo mjesto u Slovačkoj na natjecanju. Putuješ po svijetu? Da, putujem po svijetu sa tatom i sa folklornim društvom Etno. Nekad su se gajde svirale u svim važnijim prilikama. Djeca su provodila mnogo vremena na otvorenom u igrama koje promiču kreativnost i zajedništvo. Prve zagrebačke pastirske igre tek su poticaj za budućnost koja neće isključivati tradiciju. Krenuli su skromno, ali nadaju se da će se tradicija igara razvijati i trajati poput one u Brođancima.